Knjiga Kako smo uništili djecu 21. vijeka govori o pogubnom utjecaju raznih tehnologija na djecu uslijed prekomjernog i neadekvatnog korištenja i izbacivanja knjige iz života mladih generacija. Knjiga je namijenjena roditeljima, nastavnicima, odgajateljima i stručnim saradnicima. Djeca 21. vijeka su izložena maksimalno negativnom utjecaju medija, počev od laptopa, mobitela i svih ostalih proizvoda 21. vijeka, te nam se kod djece javljaju razni poremećaji. Prvenstveno poremećaj u govorno-jezičkom razvoju, zatim ekranitis, zatim deformiteti kičmenog stuba, kifoz, lodroze i ostali poremećaji. Ja neću reći prozvati roditelje. Roditelj snosi dio odgovornosti. Međutim, postoji druga strana medalje, a to da nisu nas učili na nijednom od fakulteta kako biti dobar roditelj. U drugom dijelu knjige autorica pravi komparaciju između nekadašnjeg i današnjeg odgoja djece, dajući niz savjeta o tome kako pronaći pravilan put u odgoju djeteta. Ne obrađujem samo tu jednu temu, utjecaj tehnologije, nego obrađujem više tih tema, čak obrađujem utjecaj vjere, odnosno vjerskog odgoja na pozitivan razvoj ličnosti. Prema tome, iz svih aspekata sam dala savjete kako odgojiti dobro dijete. Mislim, misao jedna kaže, najteže u današnje vrijeme upravljati državom i odgojiti jedno dobro dijete. Čitanjem djeca postaju bolji ljudi, razvijaju maštu, pamćenje, govor, putuju nekim drugim svijetovima. Stoga darujte djetetu knjigu, jedna je od poruka sa promociji knjige Kako smo uništili djecu 21. vijeka, održane u organizaciji javne ustanove Javna biblioteka Banovići. Poruka tipa kako da pomogne djetetu